Post je ibadet Allahu, suzdržavanjem hrane, pića i spolnog odnosa od nastupanja zore do zalaska sunca. Obaveza je muslimanu da čuva svoj post od stvari koje ga kvare, a to su jelo i piće i ono što je slično tome od stvari koje hrane tijelo, poput infuzije, transfuzija i vađenje krvi, spolni odnos kao i ejakulacija bilo zbog kontakta samo ili nečeg drugog. Dok povucija u snu ne kvari post po jednoglasnom mišljenju učenjaka. Kao izlazak mezija ne kvari post po ispravnije mišljenju učenjaka. Namjerno povraćanje kvari post, dok onaj ko povrati mimo svoje volje njegov post je ispravan. Hidžama i doniranje krvi kvari post. Onaj ko bude primuran da donira krv tokom posta prekinuće svoj post taj dan će napostiti. Od stvari isto tako koje kvare post po jednoglasnom mišljenju učenjaka je i hajz i nifaz. Makar Makar li samo jedan trenutak dana, makar se pojavila krv, minut prije akšam mora napostiti taj dan. Onaj ko uradi nešto od stvari koje kvare post iz neznanja da to kvari post ili zaborava da posti ili bude prisiljen, njegov post je ispravan. Osim hajza i nifasa, oni kvare post u svakom slučaju. Post ima farzove i granice koje se moraju čuvati. Kaže Allah na kraju ajeta koji govore o postu. To su Allahove granice, pa im ne prilazite. Tako Allah ljudima ajete pojašnjava da bi oni bogobojazni bili.